Čadi si da te poljubim. Pravo i drag, vjerujem si. Hvala ti. Kada si mi najrođeniji. Što nisam pisao? Hvala ti. Popiću, popiću, suk. Nemoj, nemoj. Neka. Sam u 2 sata mi naopal kako ne spavam u noći, rekao nisam stavila prezime i ime i to sam u 2 metra. Aferim, svaka čast, snalaziš se sa ovom modernom tehnologijom. Ma nekako se snalaziš. Ja jesam bila administrativna. Malo je napravila pauzu. Da. Bila preprgana radila sa strancima, nije bila čega da ni stranci dolazili. E sada evo, odmah ovako ćemo na početku. Ja možda i pogriješim ovako kod ljudi pa se ogriješim i svašta, ja odmah pređem na ti. Ma tako i treba. Jel može tako? Tako i treba si. E sada... Kako ja tebi reknem sine tako i ti meni nane kako hoćeš. Pošto ste vi ipak tu u većini i u množini, Mahmići moji, jel tako? Jest. Dobro vas našao, ćemo ovako početi. I mi tebe bolje prihvatili dočekali. Malo sam ovo zakomplicirao, malo smo brnuli. Eto, krenuh od Maglaja starim ovim regionalnim putem prema Zavidovićima i nabasam na čovjeka vrijedna pored puta. Mahmić Selim. I njegova hanuma Velida. Velida Mahmić. Dok sam ja, Velida moja, došao u kuću da upoznam tebe, Selim se već pohvalio, kaže, to samo da znaš, moja Velida je starija od mene. Nemoj, kaže, pita za godine. Sad ja sam pita, je li istina, Velida? 3 godine samo. Starija? Starija. Pa ko je sad koga prevario tu? Ja nju. Dobro. Znači, mlađi, ali je bio je... Prefigan. A i ja sam evo na selu. Spomenuo sam samo da sam na regionalnom putu Maglaj Zavidović, ali kako se zove mjesto gdje smo danas? Donji Ulišnjak. Moram priznati, evo, pao je mrak napolju, pa nismo najbolje snimili gdje smo. Numere nema nigdje, table nema nigdje. Ali dokazat ćemo gdje smo, postojala tehnologija danas, pa se može i noć pretvoriti u dan. Komšiluku na trona. U komšiluku na tronki. Na trona. Preko Bosne. Odmah kraj Bosne. I penzioneri na trona. Prošao sam nekoliko puta ovim putem, i kad je lijepo vrijeme bilo i kad je bilo ružno, moram priznati, lijepo je. Ali isto tako, čini mi se, zna biti opasno. Znate kada zna biti, kada je pritisak? Onda da smo vidjeli. To je što se tiče smrada. A ja sam mislio na vodu. Voda, s obzirom na moje iskustvo u našem Srebreniku i s poplavama, ja ne sumnjam da ovdje zna biti... Ovdje, od Rajlovca, pa sad evo Željezara ovih dana. Znači, mora se znat plivati. Ma ne, niko si ne kupa. Samo da provjerim to, znači ako bi zapad... Ja znam plivata... Ako bi kiša, znači velika bila, ne idem ovim putem. Ne. Da zaobiđem ga. Obavezno. Dobro. Obavezno zaobilazi. E sada, eto, možemo, kaže ovako, malo ću vas izzarit, nemojte zamjeriti, koliko ste dugo zajedno? Sad će biti, ako Bog da, u julu mjesecu 40 punih godina. Okruglo. A mogu li ja sad dodat nešto? Možeš to da ne. Ako Bog da, ako budem zdravi i živi, s obzirom da ja od 20. jula do 16. kada je? 23. Ne, 16. sajt, ansar. 16. augusta, 12. augusta je sa Ensaru rođendan na 16. sajdu. U tom vremenskom periodu pokušao bi da skupim bratišne, unučad i prijatelje, 2 bračna prijatelja, da to nekako krušimo uz ražanj, pod uslovom da nam dođe Tata Brada. Apsolutno nije problem. Šalji da nam dođe. Znači ja sam preduhitrio vaš poziv. Znači treba je biti poziv, je li, prije nego što sam naletio. Ja sam na fakali, znači. Ja sam to račun da kažem, jer imam ja ovaj zeta u Sarajevu koji je skoro operisan. Njegova supruga, moja bračna, je s nama bila 2,5 godine. Imam drugog bratičnog i bratića od drugog brata koji su i bez oca i matere, da je pokušam na neki način svoju čerku, zeta i unučar, mi smo tu slavimo 40, ako bude i sajroma i imam dva bračna prijatelja, kućne prijatelje, a drugog doktora i doktorcu koji su dali svoj doprinos njenoj operaciji oporavku. A to je nešto o čemu ćemo pričati. A vidi, evo ovako, Velida, smijem, evo da ti, smijem. Vidio sam štake, primijetio sam malo i tvoje stanje, a došao sam do zaključka da je, pa, gospodin Mahmić malo i okretniji, on je malo i trčao ispred mene. Ode, kaže, ode ja, kaže, Velida obradovat. Ode ja njoj reći ko je došao. Znači, ovo su tvoje štake. Moje štake i kolica. Ima još hodalca. I hodalca ima. Pričat ćemo evo i o tome, dotaknut ćemo se toga. Je li dugo s time deveraš? Pa 10 godina. O, Bože, nije ni to malo. Pa nije malo, ali sad ću mu išati. Dokundiše čovjeku. Pa dokundiše. Dokundiše sjelo kuću. Ali čovjek kad sjedi lijepo pa utrne pa mu dokundiše. Jesta ovi štake pa onda ovi zglobovi odoše od štaka. Stradaše. A spomenuli ste mi imena Ensar, Said je stariji, a tu su unučad, Said je stariji i on je 5. razred i odličan đak, a Ensar mi je drugi unuk i on je jedva ostožio. On je obodve su sjeću pri porodu opasovali. Kao ozbiljno. Nakon 76 sati Ensara u Tuzlanskoj bolnici reanimirali. O, tam se me prođeše, Bože. Kad su javili da je se porodila, da je ote i tamo 2 slike. A to je vaša snaha, pričate? Ne, čerka, nemam, samo čerku imam, nemam nikog. Samo jednu čerku. Ovo je taj mlađi. Vidi ga, maša. A ovo je stariji. En, daj one 2 slike tamo. Koji? En, one 2. A baka, Nena, kako zovu? Nana, ništa. Ovo nemoj. Poštujemo. To je kćerka i zet, jeli? Ja, to je kćerka i zet. Mašal. Ovo je ona, s kojim je ovo? Sa Saidom, kad je rodila Saida. Njemu je bilo 4,5 kile kad ga je rodila. Krupna beba? Krupna, a ovi mali je bio od 8 mjeseci rođen. Osmače, jel ste rekao? I zet i njegova sestra odoše u stepenice, a sestra... Ja, djede. Doktorca kaže, nosi dijete ovako, a ja se nadkući, dijete crno, Bože sačuvaj. Vidi, imaš, a... Kad kaže ovi jedan medicinar, odosmo za Tuzlu. Ja idem sad gor na Sporatu, sa hitnom odoši nas. Na Sporatu pokazuje mi sestra, ova čerka viće. On ti je u, kako? Ovo su gusare, ovdje glumno. Pirate, gusare, kako? Za 1. maj dolazio rejs i ovi svi. Oni idu u islamsku zajednicu. I onaj, kažem, moja stara čerka, nemojte govoriti mami da je dijete ošlo za Tuzlu, rekao, vidjela i mama da je to dijete ošlo za Tuzlu. Ko da mi je ko rekao da je to moje dijete. I ja sam tam bila cijelo vrijeme. Zet nazove čerka, neće da joj kažu. Nema doktorce, tam vam. Nazove ona zeta tog mog, gde kaže, Mercede, vidi šta je s djetom, neće, kaže, nešto mi lažu. Merced nazva, rekao, de pojačaj da čujem. Kad su oni njemu rekli da je dijete reanimacija vršena i da je dijete došlo sebi, ja sam samo ovako ruke digla, dragi Allahu, ti si jedan jedini, hvala ti dragi Allahu. Koji ljep puta kad mi vratio moj unuče. Evo ga, živ i zdrav. Živ i zdrav i hvala dragom Allahu, ali interesantno. Sve što god dobije, hoće me. Hoće me oni Velid. A Nano, smijemo i pitati, kadašnje su slike, koliko ste dugo Nana? Pa eto, skorodišnji, njemu je 11 godina, njemu je 6. Znači 11 godina kako Nana. A jeste li u penziji? Jesam, u penziji sam ja, sine, kako sam visok pritisak, bio 204 sa 120. A radili ste, gdje ste radili? Na Trunci. A na Trunka, komšiluk? Ma svi su moji radili od oca, braće i sestara, svi smo radili, sve šestero nas je radilo i zetovi čak, zet i unuk i snaha. Svi smo radili. Selim? I Selim je radio. Ja i Selim smo radili u jednom ovu. Pa jeste se upoznali na Trunci? Na Trunci smo se i upoznali. A, na Trunka je znači kriva. Ja sam radila dole u štabu, međutim, kroz ovu alergiju, dobijem drugo radno mjesto jer je poginuo radnik, a kćerka je trebala doći na to radno mjesto. Ja odem na radno mjesto referenta za HTZ. Evo ja saznala kako ste se upoznali. Na trunka. Ali otac moj rahmetli nije dao da se zadržaju u kancelariji. Ja i otac smo bili kod sad ova dva stola da se sastavi. To je porodična firma bila gotovo. Nisam bio zet kada je umro. Nije tad bio zet. On je umro 82. Ja sam 83. i se udala za njega. Ali otac je bio onak malo postrog, ali nije dao zadržavanja po kancelarijama. Nema, znači rad. Šta trebaš? To i dođenje. Znači papir, kucar, molbu i za to vrata. Po kratkom postupku. Po kratkom. Nije se neko ljutio, to je tako bilo. Tako nema šta. I što rekla ova jedna kurirka je bila kod nas, kaže ona meni draga, kaže Velida, kad te slušam na telefon tako drugčije pričaš, ne bi nikad rekla da si ti, a kad mi ovako pričamo, kaže, druga osoba. Pa rekao, draga, ne mogu ja sa strancima razgovarati ko s tobom. I ko s nekim s kim, jer puno su stranci dolazili. I ko je znao naši, ko nije znao naši, samo kaže, traži direktora, ja i njega spojim. Sa direktorom, nek on s njim tamo tandrlja na stranom jeziku. Engleski ili njemački. Ja nisam toliko njemački znala, ali engleski nisam znala ništa. Kaže, kako tako? Pa eto, drugčije je bilo stanje, zdravlje bilo i veselje i sve. A sad? Sad je. Koliko ste dugo radili tamo? 30 godina. Puno. Tu se prvu smjenu. Nikad mi nije rekao ni jedan, ni mašinski inženjer, ni moj šef, ako je pred remont, da moram ostati duže da napravim te spiskove. Izvještaj. Sve bude na vrijeme. Sve ja sam sama tu sebi postavljam, samo nazovem šefa ili direktora i kažem završila sam, sad odlazim kući. A tako i mašinskog inženjera. Uvijek sam gledala da bude sve kako treba. Mi smo radili proizvodnju papira, pa je to bilo i mašine. Kad je došla ova i još jedna, njih su dvi radile i sad one uvijek nešto ova slabo radila, ova malo bolje. Rekao, deda vam kaže kako ćeš ti znat. A nisam htjela reći ovo i već ovo jednoj reknem, starijoj radnici. Stavlja i zaglavlje, ova ne stavlja. Znaš šta je zaglavlje? Znam. I stavlja i zaglavlje, to je tvoje. I ne može ti niko reći da je njezno. Ovjeriš. Ovjeriš ga, tako je. Jest. I tako je bilo. I kažem stvarno, ne mogu krivo reći, i sa inženjerima, i sa svakog inženjera koji je došao na pripravnički, dočekala sam. Svakog. Bože moj. Mersa ona, ako si čuo za Mersu, što je bila u Natronci, baš večeras 5 godina joj. Ta je žena bila heroina Maglaja. Heroina. To je šteta što je poginula, što je umrla. Ona je bila na aerodromu, u helidromu. Šta je sve ja na televiziji, imali bi ciklono dječije, pa metnem tranzistor i okrećem. Dinama da struju pravi. Da imam, da znam šta se dešava. I čovjek, ne znam čovjeka. I čovjek priča za nju i kaže, znam da joj je ime Mersa i da radi u Natronci. Zar može onako malo stvorenje da bude hrabro i puno snage? Nemaš išta biti, ona je bila mala. Kaže, u malim, kaže, bocama otrovi, ali ona je bila, kaže, stvarno... Znate kada je jedna jezik? Oštra? Ma nije to, oštera, to mu neko, da, matimo to, Britka. Ma nije ona gledala ko je to radio, to inženjer zove. Ali eto, tako je. Ali eto tako je. Rada navinske industrije, kasnije, sa tešnjacima i sve to. Kasnije dođe povest jedno za drugo. Moj prijatelj sad od bratovog zeta, brat, djever une od bračni, zašto ti ona dženaza, sad ne znaju ga. Dođe on iz Sarajeva na vlaku, tako vidimo svuda na dženazi i sad ljudi ga ne znaju. I prijeđem ja, reko naslov, pozdravim s njim, ispitam, otkud tebe ovdje? Oni, kao tebe ovdje? Kada smo nemoći kada bolje znam i cijenim nek tebe kada su prijatelji, kaže to, kada mi su namjenski kada radio, to je žumbuš bio, kada rasturali. I da ja sad Mersi ne dođem na dženazu. Sad pridružu se još jedan privatnik iz Maglaja, oni su projektanti, ovdje. Ide treći privatnik, znaš, ko oni sad jači, ja se povlačim. Mene nalazi za ruku, nekona je otpadao, ti ide s nama, kaže, u društvu i tebe znamo, ovo nama nije prisada. Taj čovjek je u Sarajevo na vlaku nekoliko puta došao na dženazu, u mene i braći, i snahama, i svemu. U mene ovdje bratu došao, ne znam, ja mislim da dolaze veloci i mater, da je njima bio na dženazu. Nevjerojatno je cijenio, poštivao to, a Mersa kaže to je. Priča za sebe. Znali smo je mi, ona je to... Pa Maglajka i ona... I to njoj nisi ni zamjeriš, ona nas... Rekni svašta. Ja sam radio u Ouru, u Torcu, gdje je ona radila. Ja sam bio brar na održavanju. Nas je bilo 70. Od 70-50 smo mi imali svoj interni fond solidarnosti. Smrt, bolest, ovo, ono... Na kraju ovaj godine... Nova godina ne dočeka, pometi ovaj knjižicu koliko se može pomesti. I onda sve penzionere i poznanike, ono, pozove, hoće nas penzioneri da časti nas radim. Šta si ti mene časti? Ti pojedi, šta hoćeš ovaj? Pa kaže, vi ste, pa vi ste bili samo gore dok ste bili. Sad, neko penzionera dovaža koleju, nekako. Nismo ovaj, pareda, ono, u vremenu Titove smrti i bolesti. Nemamo deficitna roga, kaže ovaj, da može, koliko para daješ šta hoćete, kaže, gdje što ima, šta tebe briga će naći? Ja ću, mi ćemo to uzeti, mi ovdje smo u kuću žalosti, ali i dođete na sahranu. Da. Nećemo dalje, jeli? Nećemo dalje. Gdje ti njoj ona vrećicu što je tražila, pa da mi nastavimo i da... Treba mi vrećicu. I da čujemo ono razlog najveći koji ste pristali da razgovarate. Hoću da kažem da imam kućne prijatelje, bračni par, kućni prijatelj. Nije ravan ni brat ni sestra, kad sam operisana, ono treba tražiti. Ono treba tražiti i ne mogu joj se nikad, nikad joj se ne mogu odužiti, nijednom. ni njoj, ni njemu, a zovu se Smajić Azur i Smajić Fadila. I udato i rođeno. I molim te, nemoj da bi to izbrisao. Nećemo izbrisati. To, oni su meni sve, ja njega zovem Bato, jer su mi dva brata umrla. Sestra je umrla 3 mjeseca, sad će biti u martu, bratu je 3 godine, kako je ovi drugi, a ono me je 2. Ali oni su meni sve. Vjeruješ li da su mi sve? Sad bi on došli. Ja da sam rekla, hajde dođite, doće mi sad i oni bi došli. Eto, za taj sljedeći dolazi. Za taj sljedeći. Drag si mi uvijek bio i ostao. I ovo ako budemo djeca spravili. Može. Javiš ti unaprijed 15 dana da planirati. Može, moramo isplanirati, mora se znati. Zato što ja imam šaroliko pa moram objediniti, da li onaj ne dežuri, da li ovaj ono ide ovdje, ovdje, znaš, ali volio da bude to onako u petak. Na vrijeme. A sad si reći nešto. Nismo znali organizovati, ali hoćemo mi zaklati, mi braća tamo, ovamo, i sve ćemo, ja gdje nemam s kim povesti. A otac Rahmetli zagovori, kaže, djeco, imate, otište tu, otirajte šlježe, kasno janje, otište i ispese. Da li ono sašto sražnja ili treba savač, pojave se ljudi, a onda je pešta. Koji ti nikad ne bi sanjao, on je žima u kapanju govorio, taj dan da očne u toliko sati i onda je to pešta. A mi, bez njeg, ne može se ovaj. Iz Njemačke žena donela leku. Sad kad sam opersana. Sjedi ukola pa je traži, imali mušteri, hoće li kovaj doći da pravi društvo neće. A ovo što se tiče ovog hajlije, što je sepsu pasao, ja sam intervenciju u Sarajevu, da li ima, ne ide, može se iz Sarajeva ni za Boga kad nikom ništa kad biće izbačena u sobi. Doktor se toliko kaže, ozbiljna, povijena je, vjerski nastojena, da će se sve što može. I ovdje imamo mi poslije 2-3 godine kod ti doktora koji su bili, ogrlo je ga ljubio, nema šta kaže, evo ga nam ga osoba živi. U defektologu u Brčku, on je inače Tuzlak, ja kažem, ali se ne reći, kasni nam. Kaže, jedini ti što pitaš kasnije, po rođenju meni kasnije reaguje. Ali je toliko bio, unovo se taj defektolog, a onda je majka, sad moja čerka, da je prebrodio veoma brzo. Sad sazreva, sad tek sazreva i treba Vušković, sad on tek sazreva i pravi kurne veze. Nanina zjenca oka. Sad dolaze lopovci, jel? Ma dobro, nije toliko lopovci. Jes življi. Nestašluci. Jes, življi je od starijeg. Kaže meni djede, rekao, šta je? Mogu otići malo na kompjuter, ovdje one zabave, idi rekao. Kaže, ne daju mi mobitel, ne daju mi televizor, idi ti rekao. Radi očiju, ne daju. Ali eto, volimo ga, stvarno voli nas. Sad što god dobi, ovog momenta sve što dobi, nije bitno šta dobi. On se viči nani, rekao, jer sve nani, kaže, dobio sam, kaže, 20 para američki, pa ću, kaže, nani, a 20 američki para ću tebi dati. Petak dao 20 dolara i on čuva 20 dolara da dadne meni, a 20 će njemu. Šadi, sine, da te poljubim. Pravo si, drag, vjeruješ. Ko da si mi najrođeniji. Što nisam pisao? Popiću, sup. Nemoj, neka. Hvala, znači, na gostoprijimstvu i evo, što ste i prihvatili mene u svoj dom i za razgovor. I evo iz ovoga da izađe još ta jedna, što kaže, velika priča i druženje sa porodicom i prijateljima. To bi bilo drago, a prošli put kad smo imali, ja sam premao bašti i kad smo mi sjeli da se počastimo, pa ja kada dajte mi još 15 minuta da pripremim. Kad smo ja sve pripremili, donu i sve pokojno je ukolo, trebao da se radimo. Rekao, hoće sestri da si meni, kaže, dao, ja njoj ne bi ništa dao. ali se kaže da u njoj počne ona samo popolovi. Prošle godine smo imali pečenjka, začas prišao. Nešto prođe začas. Začas otvrdno. A preprošle sam preko 300 komada očistila. I metla im zamrzivač i halal gledala. Pozdrav za sve. Sve koji nas zna i ko ne zna. A mi samo dijelimo ljude na dobre i loše. Afer. Uvijek nema drugi. Samo dobre i loše. Eto sine, to je takav. Izmešani smo. A sada razlog više kada sam došao, kada me uveo Selim, ti si rekla nek si došao, ima se šta pokuka. Pojadit kako? Pojadit. Hoćemo čuti taj dio. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. A ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada tim.